Hrvatska, zemljeno more, čudo molino moja, a dobri sa Thank you.
Что барба пуш я. Крещарик спает. Thank you.
Hrajska djevo, krajice Hrvata. Živio bi kolega, kako si vi? Nešto smeta, dobro je, dobro. Samo naprijed. Znači tvoji su jarani, ti priključci. Yeah.
Yeah.
Ovaj barjak, ne daj ko, barjak skini ovaj. Ovaj, tu barjak. Tamo sa strane goza. Čiji je ovo barjak? Ovo bibinje skini, ovo bibinje, skini to. Tamo stavi iza. Tamo. Thank you.
braće i sestre, sada će domaćin ovoga veleslavlja, kraljevski nadbiskup monsignor Marijan Oblak, uputiti pozdrav. Na početku ovog slavlja, braćo i sestre, poštovana i draga, kao apostolski nasljednik u biskupu drevno Sadra i Nina grada, nije riječi, pozdrav i hvala zajedno spaja. Dobro došli sa svih hrvatskih strana. Hvala svevišnjemu Bogu. Hvala svevišnjemu Bogu i svima vama za ovo svjedočko zajedništvo crkve u Hrvatskoj. Pozdrav i hvala tebi, pozdrav i gospodine kardinale. Među nama si, što ti kardinalsko ime kardinale. Pozdrav i hvala posobita vama, predragi Hristovi vjernici lajci. Vi ste... Vi ste najbrojniji u crkvi. Roste izabrani. Kraljevsko sveženstvo, sveti kup, narod određen za Božju svojinu, da razglasite slavna djela onoga koji vas pozva i stane u svoje divno svjetlo. I među vama želim izreći ljubav i brigu i domovine i crkve, vama koje živo, privremeno i trajno, iseli u zemlje Europe, Amerike, Australije i saste s nama ovdje. Yeah.
molimo se. Bože, sveloj djelitelju svakoga dobra, zahvaljujemo ti što si nas sa svih strana stavio ime Tvoga Sina Isusa Hrista. U ime Hrvata mi te, Gospodine, molimo, da nas i dalje vodiš putem pravde, svjetlosti i mira. Daj da ovdje pozorno slušamo poruku Tvoje riječi i da se obratimo Tvome zovu, da obnovimo vjeru i predanje Tebi, da se vratimo svojim domovima pravedni i svjetli, noseći svima neiskazani dar Tvojega Duha. O Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi, kralj jedinstvu Duha Svetoga, Bog posle vijeke vjekova. Amen. Sada će biti navještena Božja riječ iz Svete knjige. Blago čovjeku koji o ovome razmišlja. Čitanje knjige Sirakove. Okljevajmo slavne muževe, pretke naše po njihovim pokoljenjima. Mnogo je slave podijelilo višnji i pokazao svoje veličanstvo od istonskih dana. Amen.
Pa šta će ti to? Oslobodi se. Mi ćemo ti platiti. To je porazno, braćo i sestre. Došla je ta obitelj u sredinu koja se smatra kršćanskom. Možda te žene koji put zabire u crkvu, možda koji put uzmo i krunicu u ruke, ali platile bi ubojstvo čovjeka. Poštovanje prema čovjeku. I zato je žena u blagoslovenom stanju sveto hranište. I nikada ona nije tako ponižena i tako obeščašćena kada služi samo kao stvar da bi se zadovoljili požudi tijela. Ona je uzvišena svojim djevičanskom prije braka i ona je uzvišena svojim majčinstvom u braku. Ali ako roditelji misle da bi bio pretežak teret brojnijeg poroda za njihove mogućnosti, a znamo da su danas tolike nemogućnosti, onda ima samo jedan način. Samo jedan moralan način, samo jedan način u skladu s dostojanstvom braka i bračnog zajedništva i ljubavi, a to je ta periodična suzdrživost od bračnog života u vrijeme plodnih dana. I papa apelira na znanstvenike da proučavaju taj tajinstveni ciklus žene da bi se na dostojan način mogla živjeti odgovorno roditeljstvo, ali ne obeščašćujući osobu, nego čuvajući njezino dostojanstvo. Braćo i sestre, glas koncila je pisao za ovaj susret jedno dijete više, jedna obitelj više, jer što nas ugrožava biološki? Ugrožava nas to da bilježimo sve više u velikom dijelu naše domovine, sve više mrtvih, a sve manje rođenih, i da su pobačaj nadmašili brojem rođene. Bilježimo da mnogi mladići rastu i odrastaju i ne sklapaju brak, ne ulaze u obiteljski život. Zašto? Da se boje odgovornost, doživljavamo to iseljavanje, to preseljavanje, i o tom treba voditi računa. Što je to da čovjek napušta svoje rodno ognjište i da odlazi u novu sredinu, tražeći nove mogućnosti života.
Delegatski vjesnik najavio je da će u mjesecu rujnu biti rasprava o tom problemu. Šta se to događa s natalitetom u socijalističkoj Republici Hrvatskoj? Koliko sam pregledao taj prijedlog teksta koji bi se imao razmatrati u Saboru, vidim jedan odgovoran pristup. Da se počima ozbiljno razmišljati. I zato očekujemo da će i odgovorni za život ovog naroda i njegovu sudbinu, njegovu budućnost ozbiljno razmišljati i stvarati zakone koji će zaštititi obitelj, koji će dati pomoć obiteljima s brojnom djecom, koji će zaštititi majku u blagoslovenom stanju da ne bude maltretirana ni u radnom svom poduzeću, a koji put se dogodi i kad dođe u rodilište da je se prezire ako nosi svoje četvrto ili peto dijete. Da, braćo i sestre, treba zaštititi život, zaštititi čovjeka. Treba nam zdrave obitelji da bismo živjeli, ali rekao sam, treba nam zdravu mladost. Zdravu mladost. Mi drugačije gledamo mladost. Mi Kristovim pogledom gledamo djevojku. Mi Kristovim očima gledamo mladića, a to znači da u svakome od njih gledamo sliku Božju, dostojanstvo ljudske osobe. I zato im želimo da sačuvaju svoju čast, svoje dostojanstvo, da ne vjeruju lažima koji ih odvlače u nemoral. Najljepša priprava za dostojan brak, za trajan brak, za vjeran brak, jest nevina mladost. A kada se razori nevinost, kada je zgazi i obeštasti požuda tijela, onda se brak gradi na ruševini i zato su tako brojne rastave. Jer nisu ti brakovi građeni na istini ljubavi, nego na laži i postanu prijevara, razor. Isus reče u evanđelju danas, a moje su riječi istina i život, duh i istina. A Petar reče, Gospodine, kome ćemo mi ići od tebe kada ti imaš riječi vječnoga života? Zato smo, braćo i sestre, preuzeli prije 10 godina program za koji jamčimo da će mijenjati situaciju. Ako se naša obitelj, hrvatska katolička obitelj, ako se uključi u Božje energije, reče Isus, primit ćete snagu Duha Svetoga i bit ćete mi svjedoci. Dakle, snagom Duha Svetoga mi možemo imati zdravu mladost i zdrave obitelji. Ali, braćo i sestre, zato treba zajedno moliti. Pitam, obilazeći župe, prigodom Dnja Svete potvrde, pitam, da li molite zajedno u obitelji? Koliki mladi župe? Vratimo natrag zajedničku molitvu u našu obitelj. Makar krat, ali srda i zajedničku. Neka vaš stol bude oltar oko kojeg se okuplja obitelj i neka ta obitelj zajedno osjeti da živi u Bogu i da Bog živi u njezinom srcu. I da je zato vjernost muža i žene nepovrediva. Da je ljubav oca i majke prema djeci nerazoriva. Da je ljubav djece prema roditeljima srdačna. I
i braća i sestre da su jedno srce i jedna duša snagom Duha Svetoga, zato zajednički molimo. I još nešto, nedeljom slavimo misu. To su izvori jakosti. Okrijepi se duh novim Božjim mislima. Utješi se srce i savješt se prosvjeti. I zato Isus reče, svi vi koji ste umorni i opterećeni, dođite k meni i ja ću vas odmoriti. Zar niste umorni? Zar niste opterećeni? Zar vas ne zaokuplja neka tjeskoba? Što se to oko nas biva? Što nam to prijeti? Braćo i sestre, zar nismo umorni? Ali Bog je odmor naš. Bog je sloboda naša. Bog je hrabrost naša. Bog je nada naša. Bog neka bude ljubav naša. I zato živjet ćemo. I povjeravam sve Zagoru Majke Božje, mi ještujemo. To nam priznaju i pape, to nam priznaju i biskupi i svi stranci kad prolaze našom domovinom i kad nas vide u našim svetištima, kako pjevamo i molimo i plačemo i nadamo se njoj, kraljici Hrvata, povjerimo svoju sadašnjost, svoju mladost, svoje obitelji, svoju budućnost. Dok je srca, bit će i Kroacije. A mi možemo reći, dok je vjere u našim mislima, nade u našim srcima i ljubavi prema Bogu i ljudima i prema svakom čovjeku u našoj savjesti, živjet će, bit će i Kroacija. Amen. Bogu može dati, Bogu vlasniku svega, ima iza svoga, osim jada, osim pada, da Bog očinski želi da čovjek darovan uzvraća darom. Zato neka darovi druga i vina i svi darovi što ovdje ih ima budu izgradni znamen nadvore i vina što u žlutom sluze toga smjenja naše srca, a Bogu to je veliki dar. Evo sa rebe izvrati profesija darova i želčak nam do procesija bude prolazila sa darovima, a darovi svi nisu prijavljeni jer su neki stigli u zadnji čas, čitat ćemo ko je prijavio i dao darove. Prvo je iz Štabrnja umjetnik izradio maketu Svetoga križa u Ninu, najstarije naše katedrale. Da samo znate ko je sve dao darove. Grupa Mostar, grup 10 litera vina. Mostar. Poklanja umjetničku sliku su Božar. Evo, katedrale Novčani Krilov. Marijana. Margičan je već primio kruh u veliko srce. Čekaj, kad dođete na red, kad oglasi vas. Zatim riba, šuna i skali.
Ti di smo, di smo ti vidi. Ti, čekaj, kad dođe na red, sam. Krupa se muri, kruh, vino, vreća majama. Vučić, samo ćeš dati ništa više. Šupe, Trišnjevo, Dračevac i Murvica, Zrido za katedralu. Šašman, dekan. Šupe, Odlata Pašmana, Ulje, knjiga Pašmanski zbornik. Župa Potku Livno, Livajski sir i torta svjetna zima. Biogradski dekanat za obnovu katedrale Svete Stošije. Mostar katedrala, 11 knjiga biblioteke Crkva na kamenu. Kolan, med i sir. Veli rast za troškove slavlja. Kolica za obnovu katedrale, također Visočane, Božava, Soline, Novčani prilud za katedralu. Župa Međugorje, Velika Krujica. Palača Benedictine Svete Marije u Zadru, sve hostije za ovo velebno slavlje. Župa Vrsi, Nini, Zlato, Novčani prilud za obnovu katedrale se zaslužuje u Zadru. Mozart, Kranjevci, reprodukcija slike Pucite k meni malene. Posljedna je izvijednica, posljedna za našega kardinala. Malo vina, okuja, tri kruha, proše, grahija, sredstvica, čarate i bajame. Uzite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Tako pošto večeraše uzde i kadeš, ponovno ti zahvali i date učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kadeš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Gospodine, namještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj sami dolazak iščekujemo. Slaveći danak naše vjere, u ljubav Božju prema čovjeku, ljubav čovjeka prema čovjeku. Mi ćemo pjevati molitvu Gospodnju, to je pjesma našeg zajedništva, da smo sinovi Božji, kćeri Božje, braća i sestre, pomireni međusobno, da budemo prisutnost Kraljevstva Božjega, Kraljevstva istine i mira. Molimo ovim Oče našem, da nam obitelji budu sveta, odgajališta ljudi novog naraštaja za vjeru, nadu i ljubav i da nam obdare sveta duhovna zvanja. Oče naš, koji jesi na nebesima, Yeah.
Zahvali nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sinoći u nereda. Čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Hrista. Jevo je kraljevstvo i slav, i moć u vjekove. Daruje mir jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vasta s vama. I duhom tvojim. Jaganjca Božje, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na Gospu Jaganjče. Gospodine, nisam dostajan da uđeš potro moj, nego samo reci riječi da radi se duša moja. Velika je Ježica.
tajstvo Kristove muke i tako postignemo vječnu uskrsnu radost po Kristu gospodinu našemu. Amen. Ome se križu klanjamo gospodine, te hvalimo i slavimo tvoje sveto uskrsnuće, jer evo drveta radi nastale radosti u cijelom svijetu. Čvrsto vjerujem u Boga Oca i Sina i Duha Svetoga. Životom želim potvrditi svoj krsni savez Bogom i tako obnoviti sveti pradjedovski zavjet vjere u Isusa Krista i jednost katoličkoj crkvi. Svoju odluku polažem u bezgrešno srce presvete Bogorodice Marije. Najvjernije odvjetnice, na braniku stoj, čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. A sada će uzoriti kardinal iz našeg krsnog Zdenca. Poškropiti sve nas vodom blagoslovljenom. Ja da sam malo mislim. Vi ste šata. Jel vele časa? Vi ste našo mučsar. Sama sa papom Ivanom VIII, povezujući crkvu Hrvata s Vatikanom, kako je rekao nadbiskup zadarski Marijan Oblak, uključio Hrvatsku i njen narod u zapadnoevropski kulturni i civilizacijski krug. I danas, kao i prije 10 godina, kad je na ovom istom mjestu svečano obilježena 1100. obljetnica vjernosti crkve Hrvata katoličanstvu, svečanu misu predvodio je prigodnu propovjed s temom Obitelj, temelj vjerskog i narodnog života, održao nadbiskup zagrebački kardinal Franjo Kuharić. Svečanostima obilježavanja Branimirove godine u Ninu uz brojne crkvene dostojanstvenike prisustvovali su i predsjednici komisija za odnose s vjerskim zajednicama Sabora Socijalističke Republike Hrvatske i zajednice općina Dalmacije, a skupu je pozdravni brzojav uputio i papa Ivan Pavao II. Prije 10 mjeseci u ovom dnevu... Koji su sudjelovali u pripremi ovog veleslavlja i kao što je nadbiskup na početku svima zahvalio, mi sve blagoslivljamo i vaše vozače i prometnu miliciju i sve ljude dobre volje. Porodom blažene djevice Marije, Bog je dobrosti otkupio ljudski rod, neki vas obdari svojim blagoslovom. Amen. Po Mariji ste primili začetnika života, njezina zaštita neka vas vazda brani. Amen. Danas smo zajedno proslavili ovaj spomen u znaku presvete djevice Marije, majke našeg velikog zavjeta. Ponesite sa sobom dare duhom i radosti i nagrada nebeski. Amen. Budi ime Gospodnje blagoslovljeno. Osada i povijeka. Pomoće naša u imenu Gospodina. Tvoje stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Oca i Sin i Duh Sveti. Amen. Na kraju s radošću recimo, svaka je domovina lijepa, naša je domovina za naš najljepša zemlja. Pošto smo Bogu kao narod Boži iskazali radosnu hvalu i čast i slavu, sada ćemo ispunjeni ljubavlju i mirom prema svim narodima domovini našoj učast
zanosno zapjevati lijepu našu. Thank you.
trebate se vi namješta, to je onako i onako snimljeno. Kako da djevice? Je. Sa vašim krčkim biskupom ovako. Odlično. Ako Bog da, prvo zgodo. Hvala, Bog s vami. Ovi drugi biskup se neće ljučiti, ovo je samo krčane snimao. Moramo i našu ravnu Slavoniju. I Primorje, i more, i otoke. Otpora koncepciji koje jugoslavenski nacrti izražavaju nije bilo. Naime, želim da vam ovdje skrenem pažnju da Jugoslavija nije ponudila samo deklaraciju, nego još 20 posebnih dokumenata za akciju. Da oni u cjelini čine jednu cjelinu koju odražavaju orijentaciju na modernizaciju, čiji je smisao da se bolje uoče promjene, da se vizavi promjene izgradi na adekvatni program i da se čita pokret okrene ka akciji koja će biti realna. Veoma naglašena u deklaraciji zasluga isključivo Jugoslavije. Nacrt koji sagledavali, osvjetljavali i kroz to gradili svoje poglede i analogno tome tražili bolji način rada. Posebno je važna posljednja faza u kojoj je Jugoslavija preko bilateralnih susreta i multilateralnih sastanaka imala preko 150 susreta o deklaraciji, o dokumentu. Doživjela svoje široku podršku, ali je dala mogućnost da se razgovara i razmišlja kako naći rješenje između toga da je to pokret od 102 zemlje koje žele kroz pokret biti subjekti međunarodnih odnosa. Biti represivni i diktatorski. Dok je na televiziji emitiran intervju